Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Tomislav Salopek, 31-godišnji geodetski tehničar iz Vrpolja kod Slavonskog Broda, otet je u Egiptu 22. srpnja gdje je radio na geofizičkim istraživanjima. A jučer na društvenim mrežama simpatizeri Islamske države proširili su video u kojem ISIL prijeti kako će ubiti Tomislava. Otmičari su u zamjenu za Salopekov život zatražili da egipatske vlasti puste iz zatvora muslimanske žene. Iako ovaj zahtjev ne precizira koga uistinu treba pustiti iz zatvora, vlada je sinoćnim priopćenjem poručila da čini sve što je u njihovoj moći. Dok je prva potpredsjednica vlade i ministrica vanjskih i europskih poslova Vesna Pusić navodno otputovala u Egipat zajedno sa suprugom Tomislava Salopeka kako bi pokušala postići dogovor o oslobađanju zatočenog Hrvata kojemu Islamska država prijeti smrću. Zadnjih tjedana svjedoci smo kilometarskih gužvi na autocestama, posebice na naplatnim postajama. Dobar znak za turističku sezonu, ali ne i za vozače koji pokušavaju doći do Jadrana ili se vratiti u unutrašnje zemlje. Tako se ponovno aktualizirala tema uvođenja vinjeta kao sredstva plaćanja cestarine. Resorni ministar Hajdaš Dončić poručio je da se u sklopu restrukturiranja HAC-onca, koje se provodi u suradnji sa Svjetskom bankom, radi i analiza sustava naplata cestarine, te da će biti izabran najbolji model, bilo to vinjete ili pak elektronički čipovi. Iako se pretpostavlja da bi uvođenje vinjeta značilo smanjenje gužvi, iz cestovnog sindikata poručuju da postoje brojne prepreke ovom modelu. Da bi se uvela vinjeta, potrebno je ispuniti puno preduvjeta. Mi još uvijek nemamo ozbiljne analize strukture prometa, ko su naši korisnici, da li su to korisnici koji se više voze autocestama ili samo koristiti u tranziciju, tako da su sve to podaci koje bi trebali obraditi prije nego što bi razgovaralo o vinjetu, koliko želimo povećati prihode uvođenje vinjete. Uz to imamo i problem dva koncesijska društva u Republici Hrvatskoj koji imaju potpuno jasne ugovore da oni naplaćuju cestarinu onakvim načinom kako to danas čine. To su Bina Istra na Istarskom ipsilonu i koncesijsko društvo autocesta Zagreb-Macelj na dionici od Zagreba do Macelja. Znači, ukoliko bi uveli vinjetu, a ne bi u taj sustav integrirali i ova dva koncesijska društva, to bi za korisnike bilo dosta zbunjujuće, jer svi oni koji kupe vinjetu zapravo bi mislili da su kupili za cijelu Hrvatsku. Nakon brojnih godina čekanja te teških prometnih nesreća, Brođani su konačno dočekali početak rješavanja problema na križanju Svačićeve, Lucićeve i Rimčeve ulice. Nakon što je 20. srpnja i službeno obavljena primopredaja trase i uvođenje izvođača u posao na gradilištu, danas su bageri počeli s kopanjem novog rotora. Vrijednost radova je 4,5 milijuna kuna s ugovornim rokom od 4 mjeseca. Vanjski promjer budućeg rotora bit će 52 metra, a križanje će imati izdvojene desne skretače izvan kružnog toka. Prilazi i izlazi bit će jednotračni. Hrvatske ceste pozivaju na povećani oprez i na poštivanje privremene prometne signalizacije. Vozač je tvrtka Cestar iz Slavonskog Broda, dok nadzor vrši Centar za organizaciju građenja iz Zagreba. Općenito, ulica Petra Svačića spada u mrežu spojnih cesta za tranzitni promet, a ujedno je i važna gradska prometnica uz koju se nalaze autobusni i željeznički kolodvori, kao i prodajni i servisni centri. Za povećanje prometne sigurnosti predviđena je izgradnja ovog kružnog toka. Sjećanje na sve poginule branitelje, članove nogometnog kluba Budenka Kolonija, ali i na prerano preminulog nogometaša Slavka Guskacaju, i ove se godine igrao memorijalni turnir na Budainci. Nastupilo je 6 ekipa, a do finala su stigli Amater i Bonk iz Bebrine. Ekipa Sjelasa pokazala je više u završnih 40 minuta i s 2-0 zasluženo slavila golovima Tomislava Cindrića iz kaznenog udarca i Dejana Dragičevića. U susretu za treće mjesto Slavonac i Slavonskog Kobaša 1-0 slavio je protiv Podvinja. Osim ove 4 ekipe, na turniru su još nastupili Slavonac iz Bukovlja te domaćin Budenka Kolonija. Pa uspjeli smo, da, zato što eto, vjerujem da najviše i treniramo i radimo. I to se danas pokazalo. Svakoj ekipi je bilo i nama je bilo teško za igrati, tako i nama je teško, njima je još bilo gore. I eto,
Sama finalna utakmica ekipa Bebrine. Dečki su se pokazali čvrsti, borbeni i morali smo se dobro potruditi, tim da nama još ovoga i fali 5-6 igrača koji će vjerovatno biti još u prvi 11 i znači konkurirati za prvi 11 i tako da nismo još svi na okupu. Dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme, ponegdje uz malu i umjerenu naoblaku. U drugome dijelu dana postoji mala mogućnost za pokoj, pljusak i grmljavinu. Vjetar većinom slab. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 31 do 37 Celzijevi stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala što ste bili s nama. Lijep pozdrav.